Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli ovog vikenda u emisiju Subotom popodne. S nama danas u studiju Libertas televizije jedan Župljanin. Stigao nam ravno iz Župe, inače profesor povijesti, diplomirani arheolog Domagoj Kristović. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i vama i pozdrav vašim gledateljima. Evo, Domagoj je, moram se pohvaliti, išao sa mnom u srednju školu. I evo, nikad ne bih rekla da ćemo ovako jednog dana sjedati i razgovarati. Domagoj, evo, iako se recimo tvoja obitelj kao i mnoge druge obitelji u našem gradu bave obično turizmom, s obzirom gdje živimo, to je onako sasvim normalno. Ti si pošao u nekom sasvim drugom smjeru. U Zadar studirati povijest, kako je krenula, odakle ideja i želja uopće da, jer u srednjoj školi nisi baš govorio da ćeš to studirati. Tako je, onaj, pa nakon srednje turističke i ugostiteljske škole i provedenih mnogobrojnih godina radeći u turizmu, shvatio sam da nekako to možda i nije za mene, a od uvijek sam obožavao povijest. Povijest je nešto bilo što me od uvijek interesiralo. I samim time, kad je došao kraj srednje škole, pomislio sam, Bože, neću se valjda i ja baviti turizmom, oni se svi doma bave turizmom. Pa mi onda palo na pamet, Bože, što ne bi pošao studirati bar povijest u Zadar. S tim da je arheologija došla naknadno, i nekako sam uvijek mislio, ajde, bavit ću se s povješću, međutim, nekako ljubav prema arheologiji je odvela na ovu stranu i danas već, evo, mogu reći, nakon diplome u Zadru, studija povijesti i arheologije, već 7 godina radim kao arheolog u jednoj privatnoj firmi u Dubrovniku. A evo, recimo, nakon te turističke škole se bilo teško prebaciti na tu neku povijest? Nismo mi baš nešto puno učili. Pa tako je, bilo je teško. S te strane što je u turističkoj školi, općenito u strukovnim školama, povijest bila neki predmet od ne tolike velike važnosti. Međutim, kad ti počneš studirati, kad dođeš na fakultet, nekako više to vrijedi kako se ti snađeš i koliko si ti voljan učiti. Nema veze jesi li ti prije toga završio gimnaziju, jesi li završio neku strukovnu školu. Sve je onako kako ti postaviš i kako se snažeš. A ako nešto voliš, ja uvijek kažem, nema problema od koje točke polaziš. Tako da mislim da mi nije bilo teško. Prvo mi je malo teže pao taj odvojen život, jer ti sad nakon 18 godina ideš daleko od kuće. Ali onda na faksu naravno upoznaš i svoju ekipu i ljude i onda ti to sve skupa bude lakše i ugodnije. Evo, ja svoje studiranje u Zadru samo pamtim po nekim lijepim momentima i... Kako je izgledalo? Pa to studiranje je izgledalo tako da se, naravno, učilo se, to moram odmah reći. Ali se stiglo i proputovati Hrvatsku, stiglo se i uživati, ono sve za Boga što mladi ljudi rade, ona, izlazit vanka, ići na neka stručna putovanja sa fakultetom. Sve je to skupa izgledalo u onim godinama fantastično. Evo meni, ja i dan danas kad mi neko spomene fakultet, vas da mi dođe, Bože, da mi se vratit sad bar ono mjesec dana pa studirat. Ona. Iako mi je onda bilo, Bože, kad ću položi ovo, kad ću položi ono, ali nije mi ono, sve skupa meni to izgledalo i danas mi je ostalo u nekom lijepom sjećanju, tako da evo. Ne kaže za ludo, ono, od koljevke pa do groba, najljepše je đačko doba, mada. Već na studiju si se baš orijentirao za nešto što želiš, jer imao tu dosta smjerova, tako? Tako je, ono, ja sam studirao još prije ovega bolonjskoga programa, tako da smo mi imali, to je bio dvopredmetni studij povijesti i arheologije, gdje se sad nisi ti baš specijalizirao za neko određeno povijesno razdoblje ili u arheologiji ili u povijesti, već si onako ti se to isprofilira što te više zanima. Evo, na primjer, mene i na povijesti najviše zanimala ta neka stara povijest. Mogu reći ono, sve do dolaska Hrvata i to, taj dio me zanimao, dok ova nova povijest mi onaj, budući da se sad svako s njima bavi, s tom povješću bavi, izvrće činjenice, amo tamo, tako da me to nikad nije zanimalo, ali ova starija povijest, kako su Hrvati došli tu gdje su došli, što je bilo prije, to me najviše nekako zanimalo i od tu ta ljubav i prema arheologiji i prema ovemu zanimanju. A evo već nekih 5, 6, 7 koliko od prilike godina, zajedno sa svojim kolegama iz tvrtke, zaista radiš na nekim mnogim arheološkim tim nalazištima u našoj županiji. Kako to izgleda? Tako je, ono, radimo, osim što smo radili u našoj županiji, radili smo i diljem Hrvatske. Zaista smo radili na nekim važnim projektima i za hrvatsku infrastrukturu, mogu reći. Izdvojio bi rad na željezničkom kolodvoru u Sisku koji se iz temelja rekonstruira. Te smo tamo pronašli Rimski forum, to je jedan rimski trg gdje je bilo sačuvano zapravo sve ono što je činilo jedan rimski grad, na primjer. A ovdje u Dubrovačko-neretvanskoj županiji
To su najčešće projekti, moram napomenuti, koje financira Društvo prijatelja Dubrovačke starine, bez kojih ja vjerujem da se pa ni 90% ovega što je obnovljeno se ne bi obnovilo. To su najčešće utvrde, evo, ako ste imali prilike otići u Ston pa usporediti Ston prije 5 godina i Ston danas, to su sasvim dva drugačija grada, upravo zahvaljujući tim ulaganjima u kulturu, na primjer i naporima lokalne zajednice u Stonu da se poboljša infrastruktura Stona, a ili da se Stonu vrati onaj sjaj koji je on, pored Dubrovnika, izgubio u ovih zadnjih godina. Tako da radimo najčešće je to Ston, Konavle, Stari grad, Lokrum i ovi svi ostali Dubrovačko primorje i ovi svi ostali predjelji oko Dubrovnika. Nešto manje u Župi, nažalost, ali i to će se promijeniti. Evo, to je. Ja se nadam da hoće po pitanju, tebe sigurno tako hoće. Je, kako evo zapravo izgleda taj jedan tvoj radni dan na terenu? Vjerujem da je prije, kad si tek počeo, izgledao puno drugačije nego sada. Pa, onaj, kad počneš nešto radi, prvo ti je sve strano, sve ti je novo. Koliko god ti ideš na fakultet, rijetko koji fakultet pripremi čovjeka za to svoje zanimanje, jeli. Ja sam naučio neke teorijske stvari, ali ove praktične stvari trebaš naravno s iskustvom dobiti. Inače, prije nego što mi odemo na bilo kakav teren, opet postoji jedan proces pripreme za taj teren. Najčešće su to, se dobije neki projekt. Naprimjer, idemo sad obnoviti, ajmo reći, Kuluminče, to evo, naprimjer, evo. Prvo postoji taj projekt koji arhitekti izrade kako bi što trebalo izgledati. Napravi se jedan konzervatorski elaborat u kojemu se izvade arhivski podaci i podaci koji su potrebni za razvojne faze te tvrđave iz povijesnih izvora. Zatim se navedu ciljevi i planovi istraživanja i to se sve radi u suglasnosti investitor, konzervatorski odjel u Dubrovniku i na kraju mi kao izvođači arheoloških istražnih radova. Kad se dođe na sam lokalitet, mi prvo pođemo taj povijesni dio da znamo zapravo što se istraživa, zapravo što se kopa, što ćemo pronaći. Ja kad dođem na teren ujutro, to su obično radnike za ručni iskop davaju ove građevinske firme za kojih mi radimo. Ja ujutro uputim radnike naravno što treba prvo raditi. Ako se što nađe, odmah se zove ili konzervatorski odjel u Dubrovniku. Sve se te strukture, zidovi, zidane strukture se snime i one se ubace u mjerilo i u nacrt. I mi iscrtamo, isto kod, na primjer, sada dobiješ neki nacrt neke kuće, zgrade, tako mi napravimo nacrt i naših struktura u mjerilu, u točnim visinama, apsolutnim. I to sve predavamo investitorima i konzervatorskom odjelu u Dubrovniku, naravno uz jedno izvješće opširno što smo pronašli, zašto je to što smo pronašli bitno. A sav pokretni arheološki materijal, u to vam spadaju, znači, i ulomci keramičkih posuda, novac, pronađe se dosta i novca, najčešće su to dubrovačke mince. Zatim pronađe se i stakla, metala i svakakvih raznih predmeta. Oni se stručno obrade, zapravo to ja i moje kolege u firmi stručno obradimo. Oni se fotografiraju, a ove posude koje se daju spojiti, mi imamo obvezu ili ovi novčići koje pronađemo, oni idu na konzervaciju, mi imamo obvezu restaurirati i konzervirati taj pokretni materijal koji se da spojiti. Te taj materijal moramo predati prema zakonu u dubrovačkim muzejima, ako je u Dubrovniku ili nekom nadležnom muzejskom tijelu, ovisno gdje radimo. Znači, ništa. Ma ne može se, ne, ali nekako to nije, dolazi u obzir. Ma naravno. Je li naporno? Pa gledaj, onaj, nekad su neki tereni naporniji od ostalih, evo to i što zbog opsega posla i što zbog opsega tih dinamike radova. Evo, na primjer, izdvojit ću jedan teren koji je meni onako ostao u posebno lijepom sjećanju. Kad smo u prošle godine u 5. mjesecu išli na Lastovo, na Lastovu nikad nisam bio i tako me taj otok oduševio da mi je i taj posao tamo što smo mi radili prošao nekako, onaj, zapravo radili smo jednu crkvicu Svetoga Ciprijana u Skrivenoj Luci u Lastovu. Taj mi je što je bio 5. mjesec, moglo se kupati za posla, ne znam, bilo je manje radnika, radnici su bili fantastični. Sve se to nekako odvilo.
odvilo nekako neočekivano, dobro, lagano i još ono plus što je to Lastovo stvarno prelijepo i ono apeliram da sve koji mogu da pođete na Lastovo nećete promašiti. A s druge strane imaš neke terene koje su na primjer u Starom gradu ili negdje sad gdje je sad to osjetljivo i zbog početka sezone pa svi gledaju kako to što brže završi pa je onda neki pressing, ali nikad ne dođe do tega da ja ono ne znam ispalim negdje i to se ne događa. To jednostavno nije ni moj stil poslovanja i svi koji me znaju će reći da je zapravo ugodno raditi onaj s nama i da uopće nema nikakvih sad velikih problema koji su nepremostivi, na primjer. Ali zna se dogoditi onako ako su neki veći tereni ili ako na primjer imamo 40 radnika kao što je bio slučaj u Sisku, da je to onda psihički zahtjevnije, ali se uvijek odradi posao, to ne šteka nikad. Ma svakako. Da, evo, kad si već spomenuo Stari grad, trenutno radite na Gundulićevoj poljani u Starom gradu. Malo napornije, ali evo, prije sezone hoćete završiti. Hoćemo. Naravno, nije, to je isto jedan jako važan lokalitet onaj u Starome gradu koji se evo sad prvi put sustavno istraživa. Po tim sustavno mislim da se u fazama istraživa. 2015. je počela prva faza, sad je druga faza arheoloških istražnih radova. Radi se na rekonstrukciji postojećeg pločnika Gundulićeve poljane ili pjace. Grad Dubrovnik financira radove, a podizvođač je tvrtka građevinar Kvelin, on će vratiti taj stari pločnik. Ono što smo mi uspjeli za sad pronaći na Gundulićevoj poljani jesu ostaci nekih ranijih građevina iz predpotresnog razdoblja, jer inače taj prostor Gundulićeve poljane nije izgledao ovako kako ga mi danas vidimo. To je bila isto stambeni blok zgrada gdje prema povijesnim izvorima se spominju i ulice čija smo mi popločenja na riblju kost od opeke i pronašli. To su znači neke razine pločnika iz srednjega vijeka, što je onako jako zanimljivo. Naravno, kako je to gradsko područje, nakon potresa se sve to zatrpalo i nažalost su poslije toga i veliki broj instalacija prošao preko tih struktura, te je tako devastirao djelomično te strukture, ali ono što je zanimljivo kod toga terena jest da se sad otkrio jedan dio grada, imate uvid ako pođete na Gundulićevu, nažalost, nego to će se morat vratiti pločnik pa se to neće moći vidjeti. Ali evo, nadam se da će grad Dubrovnik ili netko već ko se bavi s time naći neko rješenje kako možda nekim prezentacijom ili nekim slikama dočarati zapravo kako je taj Dubrovnik izgledao prije 1667. Evo, ako se danas vas put nanese na Gundulićevu poljanu, slobodno povirite, onaj, mi nikoga ne tjeramo, svi su dobrodošli, tako da onako vidite malo kako je taj grad izgledao prije potresa, bar je njegov segment. Evo, to. Ja hoću. Evo, pozivamo i naše gledatelje svakako. Vjerujem da nakon ovoga će se nekako svi manje više zainteresirati. Jer, evo, nisam nikad, moram priznati, o tome razmišljala, ali za sve postoji prvi put. Evo, što se tiče općenito te arheologije, obično svi mi vidimo na filmovima kako arheolozi kopaju. Dakle, arheolozi ne kopaju, jel? Pa dobro, ona je, ovisno u kojim situacijama i kako. Inače, kao što sam već rekao, kad postoji neki projekt u koji idemo, većinom to građevinske firme daju svoje radnike koji vrše ručni iskop. Ili mi zaposlimo 5-6 ljudi koji su već radili na arheološkim iskopinama, koji su ono skoro pa arheolozi jer znaju i kako kopati. Jer to nije sad onaj da ćeš ti uzeti, ne znam, ono, motiku ili nešto i poče kopa kako je tebe volja. To sve ima svoja pravila, svoje struke. I što ja najčešće kažem, kod arheologije je najveći problem i neko mišljenje da to ono, da je to samo uzmeš i kopaš, a zapravo zato se studira 4 godine. To je isto znanost kao što su i ostale znanosti i ima neki svoj redoslijed koji se mora poštiva. A inače, kad sam ja počeo raditi, prvo sam počeo raditi na arheološkim istraživanjima, što mislim da je odlično, nisam ono došao, ja sam voditelj istraživanja. Počeo sam tako, od kopanja, da ja sutra znam reći radniku, aha, to ćeš mi iskopati ovako, ovo očisti ovako, ovo napravi na taj način. Tako. Jer da ja to ne znam, ne bi mogo ni njemu reći, onaj, ni tim radnicima što da iskopaju. S druge strane, naravno, ako je sad neki veći opseg posla, naravno, uhvatit ću ja alat i očistit neki zid ili neki grob ili ovo sve što pronalazimo, naravno, bez daljnjega. To uopće neki nije problem i često znam reći, Bože, da mi je onaj da mi da neko sad neki zid ili neki grob da ja čistim, da mozak pustim na pašu, odlično, evo stvarno. Jer ti povrh tega što se treba, to je sve iskopat, ima toliku
Arheologija zahtjeva toliku dokumentaciju, to su popisi, opisi, sve ono što ide uz to, to su fotografiranja, snimanja sa totalnom stanicom i sa svime. To sve ima neku svoju težinu što se tiče bar tega dokumentacijskog dijela. Tako da i mislim kad bi radili jedno i drugo da bi nešto bi štekalo u tom kombinaciji, pa onda bolje već kad se može zaposliti neke radnike koji mogu to, koji će dobrovoljno radi i većinom svi su radnici. Nakon, ono, prvo kad dođu na teren, to je ono, ajme, pogotovo ovi koji nisu radili na arheologiji, ajme, ne mogu ti ja sad to, što ja moram uzeti metlicu u ruke, naša ko ću ti to ili nešto iščisti. A nakon 5-10 dana kad shvate da ja nisam njihov, na primjer, šef koji ću ih vika ili nešto, onda shvate, znaš, ono, ako si ti normalan prema njima, svak će biti normalan prema tebi. I tako da svi radnici koji su radili s nama, evo, vjerujem da imaju neka ugodna iskustva i da, naravno, nisam ja voditelj robova ili ništa slično. Svako ima, naravno, pravo i na pauzu i na marendu i na kavu i, ne znam, na take neke stvari. Tako da nije nikad problem kad su ljudi normalni. Evo, to je bitno. Evo, evo, ne mogu teba ni zamisliti da si strog. Evo, pa zaista. Dobro, kad treba, jesam. Ona, jer imaš ti slučajeva kad imaš tako nekih ljudi koji ne poštuju, na primjer, to gdje su došli. Znači, ti si, ako nešto ja bar tako imam osjećaj, ako mene neko plaća da ja nešto radim, stvarno ću to i napraviti onda, ali ako ja tebe plaćam i vidim da ti sjediš cijeli dan ili da se ti ne mičeš i upozorim te 2-3 puta, onda sam stvarno jako strog i nema, to se mora poštiva redoslijed. Ako ćeš radi, možeš radi, imaš sve uvjete koji ostali ljudi na terenu, ako nećeš, žao mi je, doviđenja. Isti prijatelji, tako da. Je, ono, nismo mi, pa vjerujem, evo, imamo i zaposlenih neki ljudi koje ja osobno znam i ja sam odmah na početku rekao, ako se pokažeš, ok, ostaćeš radi, ako ne, mislim, džaba što smo IT, ne znam, poznanici ili što, žao mi je posao. Nema prijatelja o poslu. Pa nema, nažalost, onaj, svi se tako mnogo ljudi znam koji su se tako zafrknuli, zaposliš ono, ne znam, kuma, najboljeg prijatelja ili nešto, pa onda bude na poslu. Ali, mislim, uvijek kad jasno postaviš neke ciljeve i granice, znači, ja rečem što treba, što se smije, što se ne smije na jednom arheološkom lokalitetu. Evo, na primjer, konkretno radimo na Gundulićevoj poljani. To je u gradu. Znači, nema deranja, nema psovanja, nema pušenja na terenu, nema nekih stvari koje ne priliče mjestu u kojem se nalaziš. I tako je bilo gdje kad smo na terenu. Znači, ti si došao, to je isto kao da ja dođem tebi radit kuću, ono je, na primjer. Neću sad tamo sa bestimat, vikat, dera se. Zna se kako se što i kad smije radit. Probleme, ako ih ima, rješavat ćemo u 4 oka, ne pred 500 ljudi ili ne znam. Tako da zahtjeva malo i psihologije ovaj posao da se ti postaviš, ali treba i iskustva, ali prvenstveno mislim da moraš biti dobar čovjek i normalan čovjek i mislim da su ti sva vrata emi otvorena i da će te svi poštovati ako ti poštuješ druge ljude. To je najosnovnija stvar u ovom. Tako je. A evo, gledajući i zapravo radeći na svim tim nekim nalazištima, ti zapravo i dobiješ neki uvod u onaj život svih naših predaka. To je, moram priznati, baš zanimljivo. Pa tako je. Evo, to se najprije dogodi kad istražavamo neku crkvicu koja, na primjer, ima groblje uzas. Evo, prošle smo godine i prije 2 godine također radili u crkvi Svetog Ivana u Ljutoj u Konavlima, koji je jedan fantastičan lokalitet, više slojan, što znači da je od jedne antičke vile rustike se podigla prvo predromanička crkva, to vam je neko, ajmo reći da je ova se datira neki 11. stoljeće. Na tu predromaničku crkvu je stjela kasno srednjovjekovna crkva i groblje sa stećcima, te su u 18. stoljeću je napravljena ova sadašnja crkva, stara ova crkva Svetog Ivana. Ono što se ne zna da mi, na primjer, u dogovoru naravno i s investitorima i konzervatorskim odjelom, i to ću uvijek napominjati da vas, da sve se mora raditi u dogovoru, kad se istraživa jedno groblje, jako je bitno, mi pošaljemo uvijek uzorke zubi na C14 analizu u Ameriku. Slali smo i u Ruđera u Zagreb, ali nekako u Americi su, valjda i zbog bolje tehnologije i svega, imaju veću vjerojatnost pogode. Onaj. Mi dobijemo neku dataciju, plus, minus, samo reći 50-100 godina, što je odlično zapravo. Svi ljudski osteološki ostaci, tako se pravilno nazva, da ne kažemo kosti, ono, idu na antropološku analizu u Split. To znači da oni svi
mi dobijemo podatke. Koliko je bilo po spolu muškaraca, žena, djece? Jesu li imali kakve bolesti? Zašto? Naprimjer, kad smo radili na jednom lokalitetu u Jagnjilu, našli smo jednu gomilu u kojoj su bili pokopano. Bile 19 djece. Uopće nam nije bilo jasno, znaš, ono, zašto na jednom mjestu bila jedna odrasla osoba, 19 djece. Onaj. Pa smo onda doznali da u tom nekom periodu vladala glad ili najčešće djeca, imaš ti onaj, i pronađe se, nažalost. Mislim, ja sam navikao na to, pa meni nije problem o temu priča, jer to je dio moga posla. Onaj. Naprimjer, muškarci su često borovali od šmorlovog defekta, to ti je jako težak fizički rad i ozljede kralježnice. Žene su najčešće umirale uslijed nekog teškog porođaja ili slično, dok su djeca najčešće umirala od nekih anemija, nedostatka prehrane i svega toga. I tako dobijemo jednu sliku, znači kako je to stanovništvo živjelo u tamu periodu i onda to povežeš nekim povijesnim činjenicama, aha, ako su oni živjeli, evo, ne znam, 1453. a bio je rat, znači bila je neka glad, nije se radilo, nije se imalo, umiralo se više, tako povežeš neke stvari, onda ti stvarno sve bude manje više jasnije, a ta C14 analiza zuba, ona nam točno odredi stoljeće, evo, to nam je jako bitno, jer možemo onda datirati cijelo groblje. Postoje naravno i analize koje se plaćaju ekstra, a to je, na primjer, da ti izvade DNK analizu pa da se vide ti na groblju s kim je bio u srodstvu i to. Tako da dobiješ stvarno onako zanimljive podatke i nekako otkriješ taj neki nama onaj nepoznat svijet, jer budimo realni da evo, zahvaljujući sad prvenstveno Društvu prijatelja, budimo realni, nije se to ni istraživalo toliko puno, ono, jer u Dubrovniku istražuje i, naravno, Dubrovački muzej i Arheološki muzej. Oni istražuju mimo mi i sad ako neko sad dođe još možda sa strane, ali to su sve neki mali zahvati, tako da, onaj, da ovo sad što mi radimo, da je to po meni jedan onako za arheologiju, ali za hrvatsku povijest zapravo značajna stvar. Evo, na primjer, u crkvi Svetog Ivana u Ljutoj, baš je gospar Niko Kapetanić na samom lokalitetu primijetio antički natpis koji nam je rekao tko je živio u Ljutoj 1. i 2. stoljeću. Baš piše ono ime, prezime, sve. Zašto je tu živio? Pa, na primjer, evo, arheološka istraživanja u Bujićima kod crkve Svetog Đurđa u mojemu selu, onaj, našla se jedna pločica glagoljice na teglu, to je antički krovni crijep, gdje je napisano, zapravo neko je kao, evo, na primjer danas, kad se gradi neka crkva, pa svako ne želi obilježiti da je 1976. obnovljena, pa se stavi negdje neki kamen da se zna kad je obnovljena. Tako su i oni u 10. i 11. stoljeću na tu teglu napisali, ja ne znam sad taj cijeli tekst na pamet, taj i taj gradi tu i tu crkvu, to i to, znaš, ono, sve je nekako to ostalo. I to je sve ostalo u memoriji stanovništva i meni je drago da mi upravo tu memoriju uspijevamo sačuvati od zaborava, što mislim poduhvat, evo, bar za početak. Da, a evo ti si župe i nekako pričamo i o Konavlima, pričamo i o Starom gradu, ostatku naše županije, Stonu, evo, na primjer. Misliš da je župa po tom pitanju nekom zapuštena? Ti si čak i napravio i Facebook stranicu, Instagram, o čemu se radi? Tako je, ja sam napravio, u 10. mjesecu sam došao na ideju da ajde idem nekako u župi, mislim, kad govorim u župi, mislim sad i na okolne ove naše dijelove, nekako je mentalitet svih nas, kako mi uznamo u župi, reći pušti me stat. Ja ću sad stanu tu, ali ako se nešto dogodi, kukaću do mile volje. Mislim da smo mi svi takvi u Dubrovniku, da to nema onaj, što je u jednu ruku, to je naš mentalitet, to je u jednu ruku i pozitivno, mi ćemo naš, ono, sad stanu svi tu i u stanju smo kukat, ono, nemam ovo, nemam ono, a zapravo malo kad bolje pogledate, mi u Dubrovniku stvarno, za razliku od ostatka, evo, većeg dijela Hrvatske, možda čak i Evrope, prvo živimo, ono, u nevjerojatno lijepom gradu, druga stvar, u nevjerojatno ugodnoj klimi za život. Evo, ja kad tražimo radnike, ne mogu naći nekoga koji je nezaposlen, onaj, tako da, a mogu bi malo realni, onaj, nama je dobro, ali evo, naš mentalitet je takav kakav jest, i drago mi je s jedne strane što jest, naravno. I meni u 10. mjesecu palo na pamet upravo zbog tega što si sad navela da nekako radi se u Konavlima, radi se u Primorju, radi se svugdje zapravo, a nekako je župa
Župa je i uvijek i onda i danas nekako bila između. Bila je, tu su bile konoble, tu je bio grad, župa je bila između. I tako, se, tako mi je nekako ostalo to u pamćenju da je ono, tu je, a nije tu, je, što se tiče arheologije. Pa mi onda došao na ideju zašto ja ne bi onaj, još sam uvijek relativno mlada, reći. Imam znanja. Nego što si. Jesam. Imam znanja, imam volje. Znam ljude koji se bave obnovama. Zašto ja ne bi sad pokušao nešto napraviti? Tad sam negdje u 10. mjesecu osnovao na Facebooku i na Instagramu stranicu koja se zove Heritage Župa Dubrovačka i odmah su me napali zašto je Heritage, zašto je engleski. Ali on nekako marketinški gledano, dok ti sad napiše, to se trebalo možda zva kulturna baština župa, dok ti to izgovoriš, prođe te volja za životom. Onaj. I onda sam rekao, ajmo stavi heritage, heritage je nekako ono zvučnije, pa tamo onda i na engleskom. Nebitno je uopće na kojem je jeziku. Bitan je povod. Što je, tako je. I ta grupa Heritage, stranica zapravo, Heritage Župa Dubrovačka i na Facebooku i na Instagramu, zapratite ako već niste. Njome je cilj nekako upoznavati javnost s time što se nalazi u župi, a do čega, na primjer, ta ista javnost ne može doći ili ne zna gdje je. Evo, sam sam sebe iznenadio koliko stvari ja zapravo ne znam o župi Dubrovačkoj. I moram pohvaliti članice i članove grupe Župa Nekad na Facebooku koji su jedan lavovski dio posla zapravo napravili prije. Oni su vrijedni, oni svakodnevno objavljuju i ljude i župe i neke događaje i vidiš neke slike i zapravo znaju dosta toga o tomu. Tako sam ja krenuo s tvojim idejom, a onda ja sad pokušam ovo napraviti. Tako smo, na primjer, evo, uspjeli skupiti 400 članova za sad, što je onako za jednu stranicu koja se bavi kulturnom baštinom, meni je to već dovoljan onaj pokazatelj, znaš, da se ljudi zanimaju za to. Objavljujemo non stop neke slike, neke detalje. Ja uvijek pitam nekoga da li neko zna nešto više o tom, jer ja, evo, prvi, bavim se time, ne znam neke stvari. Javilo mi se zaista dosta ljudi onako s nekim i konkretnim prijedlozima, pa sam rekao sad ću krenuti onaj s nekom serijom predavanja od 4. mjeseca, evo i vašu pozva da se slobodno prisustujete temu. Onaj. Ja bih volio kad neko spominje, da se župa spominje u kontekstu, naravno i turizma, za Boga, živimo svi od turizma, ali ajmo tim turistima koji dođu u župu, ne prvo reći ono pođite u Dubrovnik, jer ti u župi nemaš relativno što vidjeti. Ako se ćeš se prošetati uz more, možeš. Hoteli su prelijepi, ja ne kažem. Premda i tu ima nekih intervencija u okoliš koje su bodu u oči, ali evo, ako je neko je doj dozvolu za to, mislim, ne mogu ja ulaziti u te stvari, niti želim. Ali poanta je u osnivanju ove stranice. Ne želim krenuti u taj, pod navodnike, projekt s tom idejom ko je kriv, zašto. Jer automatski kad ti kreneš pričat ko je kriv, od tega ti neće biti ništa. Tako sam ja rekao. Ne želim da iko optuživa općinu, ne želim da iko optuživa ljude iz općine ili ljude okolo. Nisu oni krivi za ovo što se događa. Krivi smo mi svi. Ali ajmo ne upira prstom ti si, ajmo govorit, reci mi radije što ti možeš meni pomoći da i ja što mogu pomoći nekomu da se to napravi. Naravno, evo, ja ću pokušati, evo da vam, koliko mi dopušta vrijeme, jer ovaj moj posao oduzima isto dosta vremena, pokušat ću napraviti neke projekte, pa onda ići prema općini, prema možda društvu prijatelja, ne znam, evo, prema svakomu koji voljam pomoć da se nešto napravi. Mislim da je to jedini cilj, ne upirati prstom, ne stvarati negativnu energiju, nego ajmo iz početka izgraditi nešto što može trajati. Evo, mislim da je to nekako... Ja se nadam da će to nekako tako krenuti. S obzirom da nam je emisija evo pri kraju, mene zanimaju me neki tvoji planovi. Jel možemo možda očekivati ono što župi fali, možda neki zavičajni muzej u nekoj budućnosti, skoro i nadamo se. Pa evo, ne znam, nisam još pričao s nikim o temu, ali onaj, nekako zavičajni muzej naravno zahtjeva i neka izdašnija financijska sredstva, prvo zgradu, a onda imaš posebne zakonitosti koje se vežu u zavičajne muzeje. Ti moraš imati, ne znam, od ravnatelja do čistačice se mora bit regulirano, naravno. Sad, koliko se ima novaca, zato ja u ovom trenutku stvarno ne znam, ali možda čak je bitnije od tega, prije nego što se napravi nešto ala taj zavičajni muzej ili kulturni centar,
Možda je najbitnije prije toga svega, ajmo mi osvijestiti malo župljane u kojem u kraju žive. Evo, to mi je nekako ide na vodilja i ajmo im reći, aha, župljani, tu imate to i to. Pa da ljudi nekako razviju svijest u kojem kraju žive. Evo, to, ako župljani i mi u župi ne znamo gdje živimo, sutra ovi svi što su se doselili, a Bogu hvala, i neka se doseljavaju ljudi. Ja stvarno nemam, evo, vas da čujem priču, ovaj došao odavde. Neka, svako je, ko je normalan i ko je kulturan i dobar čovjek, svako je dobrodošao i u Dubrovnik, i u župu Dubrovačku, i u Hrvatsku. Ali ajde tim ljudima, kad oni pošalju svoju djecu u školu ili kad ajde neka ta djeca bar u ranoj vrtićkoj dobi znaju što je, ne znam, koji su lokaliteti po župi. Evo, vidim sad kroz osnovnu školu Župa Dubrovačka da se dosta i radi na tomu, što mi je jako drago da ti djecu naučiš da postoje arheološki lokaliteti, što je arheologija, zašto je cela crkva tu, što znači utvrda. Djeci je to sve zanimljivo. Ti kad njima predočiš da je to, nećeš im sad reći neke stručne, naravno, da, motive, evo, nas su na Brgatu, na primjer, posjećivala djeca iz osnovne škole Župa Dubrovačka, ti kad njima rečeš, zamislite da je to dvorac, tu je, oni se svi izbezume, oni svi ono, i oni su vas da pitali kako možemo opet doći, kad ćemo ići gore radi arheologiju. Onda smo im mi napravili onaj neku radionicu na terenu gdje smo im u zemlju zatrpali neke ulomke i onda su oni to očistili, vadi. To je cijeli dan bilo onaj, stvarno nekako lijepa ideja. I što idem reći, ajmo tu djecu od najranije dobi, nekako i od vrtića i od škole, ajmo ih pripremiti i reći im da sutra poštuju prvo kulturnu baštinu, pa će poštovat nekako i svoj zavičaj, poštovat će i sebe na kraju, ti si iz župe ili nebitno iz grada, iz Mokošice, značeš onaj cijenit ono gdje živiš. Mislim da je to najvažnija stvar za sve nas ovdje, evo, bar u župi Dubrovačkoj. Evo, ja se nadam da će se mnogi naši gledatelji, evo, ugledati baš na tebe. Meni je zanimljivo isto kao i toj djeci, Domagoj, puno ti hvala. Jako zanimljiva tema, evo, nadam se da ćemo imati prilike opet razgovarati i malo proširiti ova znanja da ćeš ti, evo... Naravno, uvijek sam tu na raspolaganju. Hvala ti puno što si bio naš gost. Nema na čemu, hvala vam. I vama, poštovani gledatelji, hvala. Nadam se da ste uživali, ja moram priznati da jesam, da smo naučili nešto novo. Mi smo zajedno opet za 7 dana, do tada do viđenja.